Dame i gospodo, poštovani gosti, dragi diplomanti. Dobrodošli na svečanu promociju diplomanata prije diplomskih studija te diplomskog studija MBA programa Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta. Moje ime je Kristina Cviker, studentica sam 4. godine ekonomije i menadžmenta na engleskome i večeras imam čast biti vaša moderatorica i voditi vas kroz ovu svečanost. Svečanost znanja, uspjeha i osobnih pobjeda. Srdačno pozdravljam dekana, direktora, prodekane, sve naše profesore, kolegice i kolege, drage obitelji i prijatelje. Posebno mi je zadovoljstvo pozdraviti članove Upravnog vijeća i Programskog savjeta Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, kao i vas, dragi diplomanti, zajedno s vašim najbližima. Izuzetna mi je čast pozdraviti i našeg današnjeg uvaženog gosta, gospodina Viktora Dodiga, predsjednika i glavnog izvršnog direktora Canadian Imperial Bank of Commerce, jedne od najvećih banaka u Kanadi, koji će nam se uskoro obratiti s prigodnim govorom. Kako bismo ovu dodjelu započeli na najsvečaniji način, sada ćemo poslušati hrvatsku himnu Lijepa naša domovino u izvedbi Klape Fjabula. Lijepa